Dragi gledateljice, uvaženi gledatelji, lijep pozdrav na početku još Sportikosa. Veliki dio večerašnje emisije posvetili smo plivanju i plivačkom klubu Osijek. Zato sa velikim zadovoljstvom u našem studiju pozdravljam i dvojac iz plivačkog kluba Osijek. Do mene je istaknuta mlada članica Buga Vukić. Buga, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče. I s nama je glavni trener plivačkog kluba Osijek, gospodin Mihajlo Močković. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Ovog puta ćemo dati prednost ispred glavnom treneru. Evo, početak je kolovoza, uskoro slijedi, da kažem, završetak jednog ciklusa ili početak zapravo već i novog natjecateljskog ciklusa što se tiče plivačkog kluba Osijek i plivanja u Hrvatskoj. Kako biste, gospodin Močković, evo, u kratkim crtama ocijenili ovu sezonu, od kada do kada ona zapravo je u punom jeku, tako da kažemo, i kako ste zadovoljni sa učincima proteklih mjeseci vaših, uglavnom mladih, istaknutih plivača i plivačica? Sad jesmo da na početku u stvari nove sezone, jer sezona nam traje generalno od 9. do 7. mjeseca kad je završna ova kad su završena državna prvenstva za sve kategorije. Pa je sad unazad kad gledam, znači rekli ste rezime prošle sezone, bila je dosta dugačka, burna i uspješna. Mislim da smo odradili jako dobro neke stvari koje smo planirali. Mislim da smo ih napravili i točno onako kako smo to odredili na početku sezone. Isto vrijeme i sad određujemo planove za narednu sezonu. Počeli smo trenirati, evo nekoliko tjedana još koristimo bazene na Kopiki, tako da bi ovu sezonu, ako ne bi uspjeli, u stvari cilj nam je biti još bolji. Evo, samo da se vratimo na to, barem ne možda do prošle jeseni, nego možda da se usredotočimo na ovu 2024. na taj neki vrhunac ovih završnice državnih prvenstava u ovim uglavnom mlađim dobnim kategorijama, prvenstveno kadeti, juniori, sa svakog nekog državnog prvenstva, uglavnom najviše u Zagrebu koja su održavana, ali i u drugim mjestima, na međunarodnim nekim mitinzima, turnirima, natjecanjima, redovito ste se vraćali sa pregrštom medalja, što u muškoj, što u ženskoj konkurenciji? Pa je, prvenstva su se i nama najbitnija natjecanja održavala u Zagrebu, premda bilo je i prvenstvo Hrvatske u Zadru, bilo je, nastupali smo uspješno i u Rijeci na državnom prvenstvu i tamo smo krajem prošle godine u 12. mjesecu i započeli državna prvenstva za dobne skupine i smo imali odlične uspjehe. Prvaka države na 50 leptir mlađe juniorskog, Ivor Gače. U drugom mjesecu smo imali državna prvenstva za kadete. Tamo smo isto jako dobre uspjehe ostvarili. Evo, Buga Vukić, Elena Valenteković, Nikša Galić i ženska štafeta je osvajala medalje u svim nastupima. Pa onda kratko prema ovome ljetu bila je Arena Kup u organizaciji plivačkog kluba Dubrave. Izlučeno natjecanje za četvoroboj regije. Znači, tu su se radili rezultati za koji osiguravaju nastup za mladu reprezentaciju. Ivor je osvojio tamo i napravio jako dobar iskorak. To mu je osigurao nastup i u Beogradu na tom četvoroboju i u Gracu. Državna prvenstva za dobne skupine ljeto, odlično prvenstvo, pogotovo za Ivora, mlađe dobne skupine, kadeti. Nastavljamo taj niz od zime. Štafete ženske su nam bile odlične i nastup Buge je isto rezultirao osvajanjima dvije medalje. Tako da smo se ukupno, mislim, na državnim prvenstvima osvojili 18 medalja, što je dobar uspjeh. Čestitke još jednom na 18 medalja na državnim prvenstvima. Buga, i tebi čestitke. Tvoja omiljena, odnosno najjača udarna disciplina u kojoj si osvajala medalja je? Prsno. Prsno. A evo, kratkim crtama, kad i kako si se uopće odlučila na posvećivanje i to ozbiljno plivanju tom vrlo lijepom, napornom, zahtjevnom, ali da kažem jednom od bazičnih sportova?
Pa krenula sam trenirati sa nekih 4 godine kad sam vidjela da je moj brat krenuo, pa sam ja krenula za njim. Plivala sam do neke 10. godine i onda sam shvatila da je to nešto što volim i čime bi se htjela dalje nastaviti baviti. Koji si razred, odnosno koji ćeš razred sada krenuti u koju školu? 8. osnovna škola Jagoda Truhelj. Jagoda Truhelka u Osječkom Donjem gradu. Da. Plivanje, kao što sam rekao, vrlo lijep, ali zahtjevan i naporan sport. Kako jedna ovako mlada, krhka djevojka uspjeva savladavati sve te nimalo lake i česte plivačke treninge? Pa jako je teško, pogotovo se uskladiti sa školom, ali nekako se pokušamo organizirati, pa evo, uspijemo. Koliko je brat stariji od tebe? 2 godine. Jer se on i dalje isto bavi plivanjem? Ne. Ti si ostala uporna. Da. Kako je se iskristalizirano stil prsno? Pa nekako to mi se najviše svidjela ta tehnika, najbolje mi je išla. Najviše sam nju voljela plivat, pa sam najviše na njoj radila. Evo, od koje bi ti medalje izdvojila u ovoj godini, u ovoj sezoni cijeloj koja je za tobom od prošlog rujna evo, do srpnja, do pauze koja je, čini mi se, bila vrlo, vrlo kratka za odmor? Da, pa evo, na državnom prvenstvu u malom bazenu, drugo mjesto na 100 i na 50 prsno i u velikom bazenu prvo mjesto na 100 prsno i drugo na 50. Što se tiče štafeta? Štafete, pa bili smo drugi, treći, puno medalja smo osvojili na štafetama. Čestitke i tebi. Gospodin Močković, evo, plivački klub, kao što sam rekao, jedan od bazičnih sportova i tako. Kako stojite sa stručnim kadrom, osim vas kao glavnog trenera, koliko imate još vaših suradnika u plivačkom klubu Osijek i koliko imate evo, članova ovih stalnih ukupno, odnosno po pojedinim dobnim kategorijama? Pa imamo jedno desetak grupa u klubu koje su svrstane po dobi i po znanju. Uz mene prvi pomoćni trener je Matej Miličić, zatim Ana Dukarić, Marko Filipović, svi licencirani i educirani treneri sa dobrim školama i potporom. Imamo još nekoliko trenera pomoćnih koji su još i studenti pri završetku svog školovanja, većinom usmjereni u ove sportske smjerove. Trenutno ili u nekom momentu radi nas 8 trenera s tih 10 grupa i brojimo oko između fluktuirajući broj članova, ali između 150 i 200 je. U biti taj broj nam je limitiran sa dostupnosti slobodnih staza. Pretpostavljam da bi imali duplo više, ali nažalost nismo u mogućnosti primiti toliko djece, pa pokušavamo tu udovoljiti i našim uvjetima, ali i potrebama građana i tako da tu balansiramo s tih 150 do 200. Recite, evo, koliko je bila ta natjecateljska pauza, kratko, pretpostavljam svega nekoliko tjedana možda između ove protekle i kad su počele baš ove žestoke ove pripreme koje obavljate, kao što ste rekli, na Copacabani u olimpijskom, obnovljenom olimpijskom bazenu, u kojim terminima, jer je inače za vrijeme kupališne sezone su ovi dnevni termini, tako da kažem, zauzeti za kupalište, za posjetitelje Copacabane. Pa mi smo ušli na Kopiku, mislim, sredinom 6. mjeseca. Dakle, završili smo negdje pred kraj 7. Planirani odmor je bio 3 tjedna. Tako da generalno poslije Gospe smo počeli trenirati. Možda je nekoliko plivača počelo i ranije održavati formu i ući u trenažni proces, ovi malo stariji. Ali generalno ovo nam je sada treći tjedan treninga i praktički smo već podmakli u tom stjecanju onih osnovnih sposobnosti potrebne da idemo kroz cijelu godinu do kraja. Na Kopiki trenirate u ovim jutarnjim terminima, čini mi se od 7 do 9, do otvaranja kupališta i predvečer, tako? Imamo termine, znači od 7 do 9, uključujući i subotu.
jutarnje i popodnevne od 18 do 19.30. Buga, u pripremi emisije smo pričali kod toga, prsnom stilu si se našla. Što ti više odgovara, što više voliš trenirati i plivati na natjecanjima, mali bazeni 25 metara ili veliki 50 metarski? Pa ja više volim velike bazene zato što mi bolje ide plivanje nego okreti podvodni. Pa sam brža na to. Kakvi su ti osobni rezultati u jednom, u drugom bazenu? Pa u manjem bazenu je rezultat brži zbog potiska, da, okreta i sve skupa. Ja. Kakvi su ti planovi evo, za ovu novu sezonu? Pa ove sezone nećemo moći nastupati na državnom prvenstvu, ali ćemo se zato pripremati za sezonu poslije državnog, jer nas tamo čekaju neka velika natjecanja za koje se spremamo otići normu. Buga je zapravo, gospodin Močković, pre mlada, došli do nekih korekcija dobnih granica ili kategorija. O čemu se radi? Pa usklađivale se kategorije Fine, Lene i HPS-a. Da bude se Len je međunarodna plivačka organizacija? Len je, da, evropska plivačka organizacija sa Finom, i koja je svjetska, i u biti se sad to nekako profilirao. Mislim, izreguliralo tako da je kod nas isto do toga došlo. Mislim da budu, da pojednostavim, kadeti, djevojke i dečki budu svi jednako godište. Prije bila razlika 2 godine, pa se smanjilo za 1 godinu. Sad se došlo da su jednako godišta. Tako da, eto, zakačilo i Bugu ta promjena. No, međutim, nije to nešto. S jedne strane, možda i zgodnije zadržati mlade plivače u nižoj kategoriji, jer možda je već mogla biti praktički izlazna mlađa juniorka, a ovu godinu je nastupala još kao kadetkinja. Jedino, evo sad taj prijelaz, prvo državno prvenstvo njeno će biti tek u 7. mjesecu 2025. Ali dobro, bit će do tada još nekih jakih natjecanja gdje ćemo probati ispucati onako sve što imamo. Vi ste bili isto, da ponovimo ovu proteklu sezonu, vi ste također bili domaći organizatori nekih natjecanja, čini mi se 22. Lima Cup, je li tako? Yes. Išli ste i na neke međunarodne mitinge? Pa tijekom sezone održavamo kontakte s klubovima u regiji, dakle idemo u Novi Sad, Kikindu, Banja Luka, Slovenija. Ove godine smo bili prvi put tamo, mjesto Ravne, na Koroškem, jedan jako lijepi objekat, bazen, natjecanje, miting međunarodni. Tako da idemo na ta natjecanja. Mađarska, Harkanj, Seget, zavisi kako nam se šta uklopi u kalendar. A što se tiče našeg natjecanja, bio je 22. Lima Cup na Kopiki, on je za mlađe kategorije. Premda datum možda nije bio baš idealan za mnoge klubove, da je moguće ga možda organizirati. Čini se u lipnju da je bio, jel? Je, pred kraj lipnja, taman u periodu kad se održavaju naša regionalna prvenstva upravo za te kategorije, i onda mnogi klubovi ne mogu opteretiti djecu da idu iz vikenda u vikend. I tako da, ali zbog nemogućnosti održavanja u ranijem terminu bili smo prisiljeni tu, ali bilo je negdje oko 200-tinjak i plivača i krasno jedno lijepo natjecanje na Kopiki. Buga, da se vratimo, škole još nema, ali sad si slobodna još, pa s treninzima se lako uskladiti, odnosno imaš sigurno vremena, volje i ambicije, ali kako je do sada klapilo sve ove godine usklađivanje školskih obaveza, kako sa nastavnicima u osnovnoj školi Jagode Truhelke, kako ide sa, recimo, jedan cjelodnevni tvoj raspored sa školom, sa odmorom, sa neophodnom prehranom i sa napornim treninzima? Pa bilo je jako teško, ali učitelji su mi izišli u susret. Naprimjer, imala bi prije škole bi imala jedan trening, onda bi imala školu ujutro i onda bi imala popodne trening i onda bi radila zadaće i učila za ispite i onda bi išla spavati i tako svaki dan. Da li imaš i neke dodatne treninge osim ovih plivačkih u bazenima ili... Pa imamo i suhe treninge nekad.
To je u bazičnom dijelu priprema početku, je li tako? Da. Da. Koliko treniraš puta tjedno? Pokoliko traju ti treninzi? Kako je pred natjecanja, kako je u nekom redovnom trenažnom procesu? Pa treniram 6 puta tjedno s tim da pokušavamo napraviti još duple treninge. Jedan trening traje otprilike 2 sata. Kad imamo popodne treninge, imamo 1 sat suhi trening, 1 sat mokri, a kad smo ujutro imamo 2 sata mokri trening. Prije natjecanja se pripremamo, pogotovo prije državnog, znamo imati nekad i neke pripreme. Znači, dok dočekaš ovo državno prvenstvo, sljedeće godine 2025. nažalost, jel si ovog puta ispala premlada. Osnovna ti je stvar, pretpostavljam, što više nekih drugih natjecanja i nastupa. Da. Imališ neku posebnu pripremu pred nastupe ili kako to ide? Pa... Imaš li nekog plivačkog uzora općenito u klubu, u gradu, negdje u nekom drugom plivačkom širem svijetu? Pa imam. Moj najdraži plivač je Adam Pitti, zato što je njemu isto tehnika prsno kao meni, pa mi je on od uvijek bio uzor. Uvijek sam se gledala na njega. Pretpostavljam da si pratila sva plivačka zbivanja na olimpijskim igrama u Parizu. Bila si zadovoljna, dakle. Da. Da. Gospodine Mačković, kakva je situacija sa funkcioniranjem, jel kažem, kluba? Vi ste amaterski kolektiv sa profesionalnim obavezama, pristupom, treninzima, od trenažnog pristupa do samih natjecatelja. Kako ste zadovoljni općenito, evo, sa uvjetima? Tko vas prati, vas i vaš rad? Pa, mislim da maksimalno koristimo ove dostupne resurse. Misleći eto na naše u gradu, gradski bazen i Kopiku. Što se tiče termina, moglo bi ih biti više, malo još, ali eto, uzimajući u obzir da taj period na Kopiki gdje na kraju jedino pravo okruženje i prostor za trening, ali tako isto i vaterpolistima, uzimajući to u obzir, i ne mogu se uopće tu na to požaliti. Gradski bazeni su takvi kakvi jesu i njih koristimo maksimalno. Zajednica osječkog sporta nas jako podržava i nastoji osigurati sve što oni mogu. Termine, staze? Je, stvarno. Vidi se tu nekakav i pomak u zadnje vrijeme na bolje. Također u nekim periodima kad su remonti na bazenima ili po nekoj potrebi imamo podršku i odlaska na treninge u Vukovar. Ipak tamo je jedan novi objekat koji odgovara svim standardima. Olimpijski natkriveni bazen u Borovom naselju? Je, odličan je objekat. Nudi sve što je praktički potrebno za ili mali ili veliki bazen, jel polivalentan je. Sa tim pratećim sadržajima fitness i to. Tako da periodično idemo i tamo na treninge. Možda ćemo ove sezone čak probati i više koristiti. Budući da imamo i neke više ciljeve za iduću sezonu i tako. Snalazite se na sve načine. Buga, evo za kraj našeg druženja, u nastavku emisije ćemo ugostiti i tvog klupskog kolegu Ivora. Ovako bavljenje sportom, zahtjevno, složeno, pogotovo plivanje koje ne možeš bez odgovarajućih uvjeta, dakle bazena, vode, neophodna je podrška obitelji koja sigurno eto, sve podređuje između ostalog i tvom bavljanju, plivanju, plivanjem od odmora, prehrane, vitaminizacije. Ipak tu ja mislim da najviše povuče tvoja obitelj. Da, velika obitelj. Uvijek mi ima podršku, uvijek navijaju za mene, uvijek su tu za mene. Da li još uvijek stanu svi pokali i medalje u tvoju sobu, negdje na policu, vitrinu, jer još uvijek ima mjesta? Nema. Nema više mjesta. Sve je puno. Evo, s tim željama ja ti se zahvaljujem na gostovanju. Puno zdravlja, ambicije, želje, mladosti, svega imaš da nastaviš sa urednim osvajanjem medalja na svim natjecanjama, državnim, međunarodnim i svim ostalim. Hvala ti. Hvala vam.
Evo, cijenim gledatelji, za nama je i 20. izdanje Zemlje bez granica, u sklopu kojeg je naš grad, grad na Dravi, posjetio i vrhunski paraolimpijac, plivač, Dubrovčanin Mihovin Španja. Pa pogledajte tu jednu vrlo, vrlo zanimljivu, poučnu, sportsko-humanitarnu priču sa osječkih gradskih bezena, razgovor sa članovima Breze, koji su bili organizatori 20. izdanja Zemlje bez granica i razgovor sa Mihovilom Španjom. U sklopu sportskog, ali i humanitarnog dijela Zemlje bez granica, Osijek je posjetio proslavljeni Dubrovčanin Mihovil Španja, hrvatski paraolimpijac te osvajač brojnih europskih i svjetskih naslova i medalja. Na gradskim bazenima ovaj sjajni sportaš i humanitarac odmah uspostavio prisni trenersko-pedagoški odnos prema 16-godišnjem autističnom dječaku Svenu uključenom u aktivnosti Osječke udruge DAR. Zemlja bez granica je u svom 20. jubilarnom izdanju, slavimo 20 godina otkako je Zemlja bez granica nastala. I iznena nam je bila čast nekako da ove godine pozovemo jako puno gostiju, jako puno poznatih ljudi koji čine promjene u našem društvu. Mihovil Španja je svakako jedan od njih sa svojim radom, sa svojim humanitarnim radom, sa svojim doprinosom u radu sa osobama sa invaliditetom. Tako da nam je, kako smo imali sinoć, stvarno jako lijepu, predivnu večer sporta, odnosno sportsku parlaonicu. Logično nam je bilo kada je Mihovil već ovdje da pozovemo ga i da nam pokaže što on to zapravo radi, na koji način rehabilitira osobe sa invaliditetom i sa poteškoćama. On je naravno spremno pristao to i to smo nekako uklopili u Zemlju bez granica da nam to bude jedan od leitmotiva dana sporta. Uz veliku pomoć i športskih objekata, njihovu podršku, uz podršku udruge obitelji djece sa autizmom, DAR, evo, imat ćemo danas zapravo dva treninga sa dva dječaka iz udruge DAR, tako da, evo, iznimno nam je drago da su svi pristali, da su se svi uključili i da, evo, imamo priliku to provesti u Osijeku. Mihovil Španja, najtrofejniji je hrvatski sportaš koji u 15 godina dugoj plivačkoj karijeri osvojio čak 26 medalja na velikim međunarodnim natjecanjima, postavio brojne europske i svjetske rekorde, a potom je usmjerio svoje aktivnosti prema obrazovanju. Ovdje sam povodom jedne baš predivne i sportske i društvene manifestacije Zemlja bez granica i ovom prilikom zahvaljujem i mome dragome mentoru Goranu Boškoviću i njegovim kolegama iz udruge Breza što su me pozvali da sudjelujem i da pokušam nekakvim svojim i sportskim iskustvom i životnim obogatiti taj program i evo, nalazimo se baš na gradskim bazenima gdje ću pokušati nekima od djece prezentirati svoj rad kojeg obavljam u Dubrovniku. Naime, ja inače radim kao trener za djecu s teškoćama u razvoju, baš plivačke treninge, tako da evo, ja se nadam da će im biti danas zanimljivo. U pokazni trening uključila se i predsjednica te glavna trenerica plivačkog kluba osoba s invaliditetom Delfin iz Osijeka Doris Jelić. Ovdje sam došla u Zemlju bez granica kao jedan od stanovnika Zemlje bez granica pomoć našem gospodinu Španji u ovoj lijepoj aktivnosti za djecu sa poteškoćama, malo da vidim kako on radi s njima i da nešto novo naučim da možemo primijeniti u naš klub. Plivački klub Delfin djeluje već duže vrijeme u gradu na Dravi. Naš klub osnovan je 2006. godine i od tada do danas brojimo nekih 35 članova. Radimo primarno, znači, sa osobama i djecom sa poteškoćama u razvoju. Imamo nekoliko skupina različitih, to je znači prva razina obuke neplivača po Halivik konceptu, zatim imamo školu plivanja za djecu s poteškoćama u razvoju, rekreativnu skupinu i natjecateljsku skupinu. I evo, naši natjecatelji redovito nastupaju na natjecanjima unutar Republike Hrvatske i nadamo se da će tako nastaviti sa dobrim rezultatima i možda jednog dana i oni sudjelovati na budućim nekim paraolimpijskim igrama. Ustrajnost i upornost glavne su odlike svakog sportaša,
a posebice onih s poteškoćama u razvoju. Mislim da nisam samo ja taj primjer, da ide, da nas ima svugdje i u svakoj djelatnosti, ne samo u sportu, nego su sportaši malo više prisutni u medijima, pa malo više naglašavam njihove upornosti. Međutim, ono što je najbitnije je da ono što smo napravili u sportu da možemo aplicirati na mladima. To je u principu najveća vrijednost svake naše medalje, i olimpijske, i paraolimpijske, i europske, i svjetske. Ako to znanje ne prenesemo na one koji dolaze iza nas, naše medalje ne vrijedi ništa. Veliki pozdrav gledateljima Osječke televizije. Dragi moj narode, ja sam Mate Bulić. Pozdrav svima vama od srca i gledajte Osječku televiziju. Ako me pitate zašto, pa zato što je najbolja. Dragi gledateljice i uvaženi gledatelji, evo vidjeli ste ovu lijepu sportsku humanitarnu priču kao dijela Zemlje bez granica i sjajnog paraolimpijca i humanitarca Mihovila Španju. Mi nastavljamo u plivačkom ritmu. S nama je dalje glavni trener plivačkog kluba Osijek Mikael Močković, ali nam se umjesto Buge Vukić pridružio Ivor Gače. Ivore, dobro večer, dobrodošao. Dobro večer, hvala na pozivu. Čestitke i tebi za sezonu koja je za tobom. U kratkim crtama, evo, koje su to medalje koje si osvajao u dvije tvoje udarne discipline? Pa dakle, na 100 slobodno sam bio prvi u mlađoj juniorskoj konkurenciji, na 100 leptir drugo mjesto, a na 50 leptir i na 200 slobodno treće mjesto. Također još i štafete, to su sve državna prvenstva Hrvatske, je li tako? Tako je, štafete nismo imali na dobnim skupinama. Da, to su sve solo trke, tako da eto. Kad i kako si se ti zaljubio u plivanje u vodu, u bazen? Pa kao mali sam obožavao vodu. Bio sam velika lopta energije i mama me usmjerila sa 6 godina na plivanje. Eto, ostao sam do dan danas. Svidjelo mi se i idemo dalje. Stekao si, izborio si, zaslužio si i poziv u hrvatsku plivačku reprezentaciju. O čemu riječ? Pa dakle, u trećem mjesecu je bio nadjecanje Arena. Organizator je bio Dubrava, plivački klub Dubrava. To su u biti bile kvalifikacije za četveroboj koji se održava u Beogradu i za Multinatione u Gracu. I na jedno i na drugo sam išao. I bio predstavnik Hrvatske. Tako je. Reci mi, kako si se pronašao, tko te usmjerio i isprofilirao u te dvije discipline? Jer to je slobodno i leptir. Vrlo, vrlo zahtjevne discipline, baš kao i sve ostale plivačke. Pa dakle, te dvije discipline najčešće idu jedna sa drugom. Kad je neko kravulaš, najčešće i delfinaš. Tako da povezane su jako, svaka disciplina, svaka tehnika je u plivanju jako povezana jedna sa drugima. Pa eto. Gospodin Močković, evo, koje su osnovne karakteristike, predispozicije, ali i potencijali Ivora u svakoj od ove dvije pojedine plivačke discipline? Pa evo, za sad odlične rezultate pokazuje, već je ostvario značajne uspjehe na razini hrvatskog plivanja, znači ulaskom i u reprezentaciju. Znači, takav niz rezultata mislim da će se sigurno nastaviti i pojačati s uzrastom i prelaskom u juniorsku kategoriju, a to je automatski onda već i neka seniorska priča ozbiljnija. Premda je prelaz iz juniora u kvalitetnog seniora posebna jedna domena, neka, da. Ali na prvenstvu Hrvatske nije isključeno, znači većina medalja u seniorskom plivanju osvajaju juniori. Tako da od Ivora se puno očekuje, mislim da je on sam od sebe i samo da posluži zdravlje i uvjeti, i mislim da tu nema puno dileme. Ivore, kako ti stojiš sa školom?
iščekuješ, koji je razred i kako ti uslađuješ, evo kao što sam i tvoju kolegicu, prijateljicu Bugu prije tebe pitao, kako uslađuješ taj vrlo, vrlo naporni, zahtjevni sport, jer nije to samo dolazak pa puna najmanje 2 sata plivanja u bazenu, oporavak, vraćanje, odmor, prehrana i sve skupo. Dakle, ja pohađam prvu gimnaziju u Osijeku, sad ću ići u 3. razred. Naravno, teško je usklađivati treninge, prehranu i školu, ali eto, gura se nekako. Tu je podrška roditelja, trenera, svih. Ali teško je jako sa vremenom, jer baš zbog tog oporavka ujutro bazen, pa škola, pa opet bazen. Tu se ono varira od 7 pa do 9 treninga tjedno vodenih. Tu su još i suhi, naravno, u sklopu treninga popodnevnih. Gospodin Močković, nije nimalo lako, kao što već ponavljam više puta, takav zahtjevan sport izdozirati, prilagoditi mladim osobama, željnim treniranja, učenja, ambicioznima, ali uskladiti to njihovom biološkom rastu i sve skupa. Zato ste vi tu stručnjaci, treneri koji to trebaju izdozirati, uobličiti, isprofilirati. Je, izuzetno je to zahtjevan dio. Proces pravi, gdje, zapravo, da. To su mladi ljudi, mladi sportaši, odrastaju, još se razvijaju i tjelesno, znači nisu spremni za prevelika opterećenja, maksimalna ili konstantna, bez odmora, pauza. Tako da taj biti jako zahtjevni dio i cilj koji postavimo ispred sebe, koji nas u biti i vuče i gura dalje, je dosta diskutabilan. Treba uklopiti tu školu, znači treninzi za plivanje su izuzetno kompleksni i eto, sad već planiramo da nam jutarnji trening, da ga uspijemo kvalitetno odraditi, počinjemo u 6 ujutro, recimo, pa onda škola, pa popodnevni dio. Opet, barem 3 puta tjedno će se tako odvijati trenažni proces, izuzetno zahtjevno, znači traži puno odricanja od samog sportaša, ulaganja. Samo discipline zbog odmora i svega ostalog prilagođenog odmoru prvenstveno, jel? Je, i sad tu treba, znači, onda naći vremena i za odmor, i za školu, i za socijalne potrebe, druženje, rast na drugim sektorima svakog živog bića, jel? Ali eto, svi sportaši koji pred sebe stave takav cilj i spremni su se odreći mnogih stvari, većinom dođu do svog cilja i onda to bude na ponos klubu, državi. Ivore, ti si sigurno isto pratio sva zbivanja na olimpijskim igrama, kruna sportskih karijera. Pratio si zbivanja, bilo je i hrvatskih predstavnika u Parizu. Što te najviše zanimalo? Imaš li ti nekog uzora u slobodnom stilu, u kraulu, u leptiru? U biti, naši su dali sve od sebe, super su plivali, olimpijada je bila dobra. Prva 2 dana nije baš bilo preidealno, ali do kraja je to bilo super. Neki svjetski rekordi su se rušili, također i olimpijski. Trenutni nekakvi uzori, Leon Maršan, Jean Pan, Popović i još neki veće zvijezde na svjetskoj sceni. Ti voliš više ili ti paše više manji bazen, 25 metarski ili 50 metarski? Pa ja više volim 50 metarski, ipak se i sva natjecanja velika se održavaju u velikom bazenu, ali eto, puno bolje mi leži veliki bazen nego mali. Kakvi su tvoji planovi evo u ovoj sezoni koja tek natjecateljski slijedi nakon ovih priprema koje su se zahuktale u punom su jeku? Pa za zimsku sezonu ćemo još vidjeti što će se sve zbiti, a za ljetnu sezonu imamo plan Europsko juniorsko prvenstvo u 6. mjesecu. Kako su ti općenito iskustva druženja u reprezentaciji, druge kolege, drugi treneri, izbornik, kako to sve klapa, kako ti se čini? Pa dakle, podrška smo svi jedni drugima, ekipa je super, eto, zezancija na nivou. Znači, zadovoljno si ozračimo u reprezentaciji? Pa da. Sve je super. Gospodin Močković, evo, uvijek kad je plivanje u pitanju i grad na Dravi, grad Osijek, nekako još uvijek nedosanjeni san, natkriveni, zatvoreni olimpijski bazen u gradu Osijeku.
kad ćemo, da li ćemo i kada dočekati ispunjenje tog sna. Generacija i generacija, ne samo plivačkih nada i osoba u plivanju, nego općenito sporta, sportskih rekreativaca i svih građana grada Osijeka. Da, to je malo čudno da Osijek kao jedan takav grad veliki u regiji i u Hrvatskoj onako nema taj objekat, dok neki mnogo manji gradići imaju te uvjete i u Hrvatskoj i da ne govorim Mađarska okolo. Pa nadam se da će to biti sad. Ostaje malo žal što tolike generacije i kvalitetnih plivača kod nas i u gradu nisu imali priliku se, odnosno imati adekvatnu podršku i uvjete i nastupati pred domaćom publikom. Kažem, nije plivanje samo, dobro, mi ga gledamo kao sport, naš natjecateljski izvor broj jedan. Mislim da je plivanje jedna potreba svakog živog bića. Društveno-socijalna potreba, jasno. Da. Tako da, eto, malo mi je to čudno, nejasno, da se toliko dugo, znači, ja sam bio dijete kad se bazen obećavao, radio i da se još uvijek priča konstantno, a konkretni potezi se ne vide. Pa eto, ne znam, bit će valjda, ali... Vidjet ćemo. Da. Ivore, imali kod tebe u tvojom obiteljskom domu mjesta za medalje, pokale ili... Nema. Nema, i ti nema, si se popunio. Mora po policama biti od robe. Da. Dobro, a bit će sigurno. Pa ja se u svakom slučaju zahvalujem na gostovanju Ivoru i vama, gospodine Močković. Puno osobnog poslovnog uspjeha, puno medalja na svim domaćim, prvenstveno državnim natjecanjima, a potom i međunarodnim natjecanjima. Hvala vam na gostovanju. Hvala. Hvala vam. Evo, poštovani gledatelji, toliko o plivačkom sportu koji svakako i uvijek zaslužuje punu i čestu veliku pažnju svih gledatelja i onih koji prate i mogu omogućiti još bolje trenažne i natjecateljske uvjete. Na kraju samo emisije, prvo dvije velike pohvale, jer u tjednu i u danima za nama je sjajna mlada osječka sportašica, atletičarka i članica Osječke Slavonije Žito, Mia Wild, na svjetskom juniorskom prvenstvu u glavnom gradu Perua u Limi osvojila sjajnu srebrnu medalju na 100 metara s preplavama, nastavivši svoj sjajni niz osvajanja medalja. Sigurno se od Mia Wild mogu očekivati sjajni rezultati i u onoj seniorskoj konkurenciji, pogotovo u ovoj njenoj disciplini 100 metara s preplavama. I u tjednu za nama je sjajna osječka tenisačica, najbolja hrvatska tenisačica Dona Vekić, došla i plasirala se u osminu finala posljednjeg ovosezonskog Grand Slam turnira u koji se igra na tvrdim podlogama u New Yorku. U osmini finala ju je izbacila 7. tenisačica svijeta Zeng, kao što je to bilo nažalost i u finalu spominjanih olimpijskih igara u Parizu, kada je u pojedinačnoj teniskoj konkurenciji Dona Vekić osvojila srebrnu medalju, a kineskinja se ispriječila i osvojila zlato. Toliko o tim sjajnim uspjesima i za sam kraj nešto i o nastavku blagorečeno rezultatske agonije nogometaša Osijeka u ovoj natjecateljskoj sezoni, jer nakon ispadanja iz trećeg pretkola konferencijske UEFA lige od azerbajdžanske Zire, Osječani su u petom kolu HNL-a zabilježili već 4. poraz, jedna katastrofalan ulaz u novu sezonu u HNL. Nogometaši Osijeka su poraženi na gostovanju Splitskom Poljudu s 1:0, pa vidite reakciju mladog osječkog reprezentativca Hrvatske Domagoja Bukvića. Mislim da nismo bili pravi, da je falilo dosta energije i da, evo, u 86. minuti smo imali prvi šut, to se ne smije događati, nismo bili opasni
uopće po njihov gol. Dali smo im malo previše da se razigraju, pogotovo u drugom poluvremenu, i nažalost opet izgubili. Čekali smo, čekali, vjerovali da će se nešto konkretnije dogoditi na terenu, ali kako si rekao, tek taj Hernanijev udarac u samom finišu, to je ipak preskromno da bi se nešto napravilo. Da, preslabo da bi se nešto napravilo Hajduku na Poljudu. Mislim da definitivno trebamo skupiti glave sad, rekuperirati se kad je ova stanka i krenuti pobjeđivati definitivno. Da, u toj stanci vas dosta neće ni biti u trenažnom procesu, puno vas je mladih reprezentativaca, ima i onih seniorskih, a fali nam sad svaki igrač za to homogeniziranje redova. Pa da, mislim, dosta nas neće biti dok je ta pauza, ali mislim da i kad se vratimo, da i kad sezona ponovno krene, da trebamo jednostavno skupiti glave i svi zajedno izvući sezonu. Naprosto sljedeću utakmicu protiv Slaven Belupa na Opus Areni Osijek mora kako god znamo doći do tri boda. Ma da, definitivno, ko što si rekao, sljedeća utakmica, mislim, koji svaka utakmica za nas je najveća sad trenutno i moramo se skupiti, ko što sam rekao, i pobijediti. Gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Od srca. Lijep pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Poštovani gledatelji, evo, vidjeli ste reakciju mladog osječkog nogometaša Domagoja Bukvića nakon novog poraza ovog na splitskom Poljudu. Iako to, čini se, ne uzbuđuje previše ni mladog talijanskog trenera na klupi NK Osijeka Federica Capitellija, ni njegovog mentora, odnosno sportskog direktora NK Osijeka Josea Botu, jer oni to sve dalje nazivaju nekim procesom sazrijevanjem, da je to neophodno. Čak je proteklih dana sportski direktor Jose Boto malo i, da ne kažem, uzbudio neke nogometne, pogotovo veteranske vode bijelo-plavih, jer je rekao dok on nije došao i preuzeo ovaj projekt je bio i odisao amaterizmom, takozvanim, ne znamo na što je mislio, možda jednom ponovo gospodin Boto sazove presicu, sruši svoj rekord od više od 60 minuta pričanja i pokušaja i objašnjavanja što se sve događa na Opus Areni, pa saznamo što je mislio pod tim amaterizmom, jer u ovom gradu nogomet, ako ništa drugo, ima dugu, bogatu tradiciju, iznjedruje generacije i generacije vrhunskih svjetskih majstora nogometnih i svakako nije bio amaterski kolektivna sredina kada je stigao vrhunski portugalski sportski direktor. Evo, samo ću reći da upravo slijedi dvotjedna prvenstvena stanka u HNL-u, jer reprezentacija Hrvatske se okupila u Zagrebu. Izbornik Zlatko Dalić je okupio reprezentativce. Ima dosta izostanaka ozlijeđenih, jer vatreni se pripremaju za otvorenje i prva dva susreta novog izdanja Lige nacija, a u okviru toga slijedi tijekom tjedna gostovanje u
Portugalu kod istoimenog domaćina, a potom u nedjelju na Osječkoj Opus Areni u drugom kolu Lige Nacija Hrvatska će ugostiti Poljsku. Da se vratimo nogometašima Osijeka, oni će u narednom šestom kolu 14. rujna, a to će biti subota na Opus Areni, u šestom kolu ugostiti Slaven Belupo. Ja ću samo zamoliti kolege iz režije da pogledamo i stanje na ljestvici nakon petog kola. Dakle, neutešni simpatizeri Osijeka mogu samo gledati kako njihov klub, njihov omiljeni klub i dalje tavori na samom dnu prvenstvenog poretka. Nakon neodlučenog 1:1 u derbiju kola na Riječkoj Rujevici između Rijeke i Dinama, Dinamo je i dalje ostao vodeći sa 13 bodova i bez poraza. Druga Rijeka, a treći Hajduk sa po 11 bodova. Četvrti je povratnik u elitni razred Šibenik sa 9 bodova. Peti je Varaždin sa 8 bodova. Slijedi Pulska Istra sa 7 bodova. Sedma je Gorica sa 5, osma je Zagrebačka Lokomotiva sa 2 boda i na dnu Osijek i Slaven Belupo sa po 1 bodom. Eto, već je uslijedila i smjena trenera u Koprivnici zbog ovako katastrofalnog starta i umjesto dosadašnjeg trenera Slaven Belupa Radiljića Ivana klupu je preuzeo Kovačević, nekadašnji trener Varaždina. Čini se da na Opus Areni nitko niti ne pomišlja na takvu neku promjenu, jer čini se da su oni ipak zadovoljni, ono, nisu baš nešto silno uzbuđeni, kao što smo već rekli. Evo, cijenjeni gledatelji, bilo je to sve u večerašnjoj emisiji. Ja zahvaljujem za vašu pozornost i zakazujem novi sportski susret. Budite dakako s nama i sljedeći tjedan u isto vrijeme na istom sportskom terenu, sljedeći tjedan u novom Sportikosu. Do tada, hvala na pozornosti, doviđenja i ostanite uz program Osječke televizije.